Cija vam objašnjava riječ predsjedne. Etimologija riječi predsjedne ili s koje je predsjednik. Latinski presidens od presidere u prijevodu znači sjediti na čelu. Nama je predsjednika više čela, na vrh glave. Dobar vam dan. Što bi rekli Hrvati, imamo prijelomnu vijest. Stranka Demokratske akcije ima novog predsjednika, Bakir Izetbegović. Čestitamo. Čovjek koji je predsjedio 4 godine u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine, 4 godine u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, predsjedio je i 8 godina u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, a usput je predsjedio i 8 godina kao predsjednik SDA. Nije on jedini u našoj državi koji predsjedava gdje stigne. Ja samo znam da kad on ili bilo koji drugi negdje predsjedne, nama svima prisjedne.